Je li ima još netko ko obožava gledati kako se nešto proizvodi ili sam među jedinima? Potrgala je. Kao majci dvoje djece bitno mi je što stavljam na stol. Ovo je hrvatski proizvod. Da, ovo je 100% hrvatski proizvod. Ono što je jedan veliki ponos Podravke je da zaista u cijeloj Hrvatskoj, od Istre, od Slavonije, od Baranje, ovdje Koprivničkog kraja, Međimurja, na svim tim dijelovima se na našim poljima i poljima naših kooperanta uzgaja rajčica. I ta rajčica se unutar 24 sata od kad je ubrana dovodi u tvornicu i ovdje obradimo i pretvorimo po satu. U tvornici u Varaždinu sve ide jako brzo i precizno, od same obrade pa do punjenja i pakiranja, uz stalnu kontrolu i brigu o čistoći. Podravka Passata se puni aseptički u tetrapak pakiranja u uvjetima koji omogućavaju očuvati njezinu prirodnu svježinu i kvalitetu. To je tetrapak ambalaže koja ima 5 slojeva, ona se stavlja na kraj stroja i onda ju stroj formira u kutijicu, napuni sa proizvodom i zatvori. 7000 komada na sat. Sad, pošto je to na sat, pošto je to sad tak velika količina, mi svakih pola sata ili pri svakoj promjeni bilo čega čovjek izuzima po 2 paketa i radi kontrolu cijeloga paketa. Jel ideš ti unutra s njim? Ali nisam sigurna ko je.